U toku emisije gledanje snimaka nastao i opšti haos za vreme reklama. Voditelj Milan Milošević je na kratko izašao, a kada se vratio momentalno je reagovao. Ne možeš da pričaš da je neko pretio p u glavu. Urlao je Marko Đedović na Boru Santanu. Rekla je, vikao je Bora, a onda otišao do mine da i ona potvrdi da joj je Tara pretila zbog nastupa sa Matejom Matijevićem, dok je mina samo čutala. Nije rekla, nastavljao je Đedović. Rekla je da su joj dolazili sa pištoljima na vrata. Ubeđivao je Santana. Policija neka reaguje što se mini zabranjuje da nastupa. Vikao je Santana, dok je Đedović sve vreme dobacivao, da Tara nije to izgovorila. Nakon toga se voditelj vratio u belu kuću i odmah prekinuo raspravu. Sram vas bilo, to je sve što ću da kažem. Niko nikome ne može da zabrani da nastupa. Devojko 20 godina da tako priča. Sramota, rekao je Milan. Produkcija ovog realitija. Surovo kažnjava učesnike koji se služe ovako jezivim pretnjama, pa će sigurno temeljno ispitati navode Bore Santane i po potrebi kazniti za drugarku najoštrijom kaznom. Koliko su surovi kada je u pitanju zaštite i bezbednost učesnika, nije isključivo da će pred samo finale doći i do diskvalifikacije, nikad se ne zna, ali ovaj događaj je izazvao buru komentara na društvenim mrežama.